Uvijek, Sanja moja, dobro jutro svima, evo iz blagdanskog vlakića u koji smo sjeli nakon što smo se lijepo mirno probudili. Problema nikakoga na cijelom našem području nema, kažu u dežurnim službama. Jest da je malo zabijelilo na Platku, Učki i u Gorskom kotaru, međutim problema u prometu nema. Danas na Korzu u 16 sati humanitarni koncert klasične glazbe, sve kako bi se skupilo što više potrebnih stvari za socijalnu samoposlugu, a počinje nam danas i dani medicinskog fakulteta, pa sve do 12. prosinca građani će upravo ovdje na Korzu moći mjeriti tlak, razinu šećera u krvi, napraviti EKG. A ovo u čemu se ja vozim, blagdanski je vlakić, on je ove godine jubilarac, već 10. godinu vozi po riječkom Korzu, a kakav mu je vozni red, od kuda do kuda vozi i moramo li to nešto platiti, a tko zna bolje nego djedica. Dobro jutro, djedice. Dobro jutro svima velikima i malima, dobro jutro. Djedice, gdje se mi možemo lijepo ukrcati ovo blagdansko prometalo, voziti se od kuda do kuda, novčića, znam, treba što god? Znači, ova vožnja je u potpunosti besplatna. Počinje od Jelačić placa sve do Jadranskog trga i nazad. Svakim danom, znači uključujući i subote i nedelje, znači počeli smo 5. prosinca i završit ćemo 11. siječnja. Jutarnji termin vožnje je od 10 sati ujutro do 13 sati, a onda poslijepodnevni termin počinje u 16 sati i završava u 19 sati, osim između 17. prosinca i 23. prosinca, kada radimo sat vremena duže u poslijepodnevnom terminu, znači do 20 sati. I svi su, kažu, u vlakiću pozvani na vožnju. Možete doći i vi, Sanja i Franjo, nije nikakav problem, jer ovo blagdansko prometalo isto je drago i onima malima i velikima. A u našem drugom javljanju ostajemo uz ove blagdanske teme i vodimo vas u adventski labirint. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro sa Trsate iz Franjevačkog samostana. Ako ne želite da blagdani koji su ispred nas prođu, evo, na ovaj način, pi, kupuj, gužva, nego onako kako su blagdane slavili naši stari, upravo ovaj adventski labirint ovdje na Trsatu idealno je mjesto za to. On je nastao prije nekih 10 godina zahvaljujući udruzi Mladi za Krista. Oni su zapravo htjeli svima nama pokazati što je pravi čar blagdana. Ruben, dobro jutro. Dobro jutro vama i hrvatskim gledateljima. Kako je zapravo nastala ova cijela priča? Pa cijela priča je nastala pred jedno 10 godina, kao što ste rekli. Iz tog nekog... Vidjeli smo da je vani, ono što ste vi rekli, gužva, stres, i da se događa kaos, da je košmar, doslovno košmar. Između vidite Isus i crkva, ali to je sve između svega toga što se događa vani. Onda smo razmišljali kako bi nekako prolaznicima pružali prostor da promišljaju o tome što stvarno Božić je. Ovdje možemo vidjeti što sve? Tu možemo vidjeti postaje, ljubav, radost, mir i nada, što je nekako temelj Božića, a prije svega Isusovo rođenje, a to nekada zaboravimo. Više, recimo, ono što mi je bilo zanimljivo, jučer jedna osoba prošla kroz košmar i ono što je najviše vidjela je djed Božišnjak, i onda je veselo to uzviknula, a niko nije uzviknuo Isus. Kao da smo zaboravili i razlikovati bitno od nebitnog. Upravo ovdje možemo vidjeti kako je blagdanski stol izgledao nekada. Evo ovdje možemo, kako kažu, promišljati. Ovdje s ove strane malo glazbe, sve ono što nas veže uz ove prekrasne blagdane. A evo ovdje možemo i svoju želju božićnu napisati. Vi ćete meni naravno došapnuti svoju ovogodišnju želju, pa ću ja nešto napraviti. Melani, dobro jutro. Dobro jutro, Hrvatska. Odradili smo onaj prednji dio, vidjeli smo kako izgleda. Što nam se ovdje sve događa? Imamo i male i velike. Imamo velike i male, stare, mlade, svi nam dolaze. Ovdje uživaju i jako se vole zadržati, jer je ovo kreativni kutak za izradu čestitaka. Inače je cijela ovoga izložba djelomično interaktivna. Evo vidite kako su kreativni, izrađuju i podsjećaju se na neke konkretne ideje koje žele napraviti za Božić. Imamo tu i božićno drvce, jer razmišljamo o nekim nematerijalnim poklonima koje možemo darivati drugima, pa ljudi otvaraju kutije, pišu svoje ideje. Ova izložba ima smisla samo kada je sudionici svojim
sudjelovanjem zapravo dovršavaju. Znači nije samo za gledanje. Do kada je izložba otvorena? Kada izložba mogu... je otvorena još danas, sutra i preko sutra od 12.20. Svi ste dobrodošli. U protekla 12.600 ljudi prošlo izložbu. On stvarno interes velik. I evo... ono što smo mogli možda do sada, Melen, idemo prošetati ovdje do kraja, zapravo da se vidi cijela ova priča i sam kraj ove interaktivne izložbe. Dođite u Franjevački samostan, dođite na Trsat, napišite svoju božićnu želju i osjetite kako bi Božić zapravo trebao izgledati. Toliko za danas iz Rijeke.